Domovinskog pokreta, je li tako? Da. Dakle, Domovinski pokret je, ako se ne varam, u nedjelju tražio da se puca po ljudima koji prelaze hrvatsku granicu, a onda u srijedu traži da se hrvatske učenike, hrvatsku djecu uči pucati. Za mene je to potpuno neprihvatljivo. A to je više od radikalizacije. To je otvoreni poziv na nasilje, to je otvoreni poziv za korištenje vatrenog oružja. Mislim, mi smo suočeni sa porastom govora mržnje. A od govora mržnje do nasilja, kao što je prečesto vidljivo, samo je korak. A onda još ako to uključimo, to da djecu učimo pucat, mislim, jasno je u kojem smjeru dotične osobe žele gurati Hrvatsku. I tome također treba reći ne i dosta je.